Psi će preživjeti. Vlahušić popustio i povukao odluku o usmrćivanju životinja iz azila iznad Dubrovnika. Od premijerke traži promjenu zakona. Bura u Dubrovniku oko eutanazije pasa iz azila koju je predložio gradonačelnik urodila je plodom. Vlahušić je povukao svoju odluku, a psi će biti spašeni. Više donosi Marija Jurić. Ovo je Čupko, on je udomljen s utočišta na Žarkovici kao odrastao pas i sad je član moje obitelji. Čupku se sudbina ipak osmijehnula. Sve do poslijepodne bila je neizvjesna i za ostale napuštene životinje. Gotovo sve što je Društvo za zaštitu životinja htjelo, grad nije prihvaćao. Naših 12 prijedloga usvojen je samo jedan, a to dovoljno govori o svemu. Ko je došao? Meni mala svrće, mala šačica. No nakon medijskih napisa, organiziranja preko Facebooka, gradonačelnik je promijenio odluku i sreća se osmijehnula i drugim napuštenim životinjama na Žarkovici. Mi smo odlučili da ovaj članak nećemo predložiti, ali veterinari u cijeloj Hrvatskoj i u Dubrovniku će postupati po zakonu koji je usvojio Hrvatski sabor. Stavak o eutanaziji se briše. Gradonačelnik je promijenio svoju odluku nakon nekoliko dana. Poslijepodne je poslao i otvoreno pismo premijerki Jadranki Kosor i svim novinarima, u kojem je za iduću godinu najavio izdvajanje 1 milijun kuna za izgradnju skloništa i hotela za životinje. Napuštene životinje na Žarkovici napokon mogu udahnuti.